Thank you.
ja više nego dijete svoje. Šta ću sad, jadna, šta ću? Kuću sad ja, joj, Bože moj, Bože moj. Ne treba mi ništa, hoću svoga Antu. Ne treba mi kruha, ništa mi ne treba, hoću oca ovog djeteta. Smikam, kako znam. Odračno. Šta mi vrijedi ponos kad moga Ante nema? Šta mi vrijedi sve ovo? I država, i sve, sve. Šta mi vrijedi sutra sloboda? Šta mi vrijedi, Slavko? Ništa. Ništa ne vrijedi. Kome će sad ovo dijete plakat, tata moj? Kome? Neće mene Alija pomoć. Ni mog sina hranit. Niko. Znaš ti, Slavko, kako je to? Znaš ti sve. A zašto moj Anto ode, zabi? On mene vrijedi, više nego sve ove države žive. Šta ću ja sad? On mene planira kako ćemo mi u Bosni. Šta me briga više za Bosnu? Za sve? Kamo nisa, draga? Joj! Joj, Slavko! Joj, koji se je borio za nama, svima bolje, sad ga nema. Onog dana kad ga ti koji si uz krsnuće i život uskrisiš i obasjaš. Ja mjesto, ono ću doći uzeti vam sebi, da i vi budete gdje sam ja. A sina, duha svijetoga. Roditeljima pokojnog Zdravke, najužnoj rodbini, svima vama, njegove kolege, koji se zajedno s njim. Ajde, Drago, vidi mi Zdravku moga. Ajde, Drago, vidi, nije što je moj. Nije što je moj, Drago. Drago, nije moje djete. Aj mi sad nešto reci, molim te, brate. Daj mi reci nešto. Budko moja. Ne daj ga, Toni. Nije dao, ne daj, Toni, da ga nose. Ne daj, Toni, molim te. Ne daj, Boga, te.
Obiću zjeda da neđe. Joj, gore ne panji ovdje, ostaje se. Allahu ekber. Nije prošlo mnogo vremena kada se kao pripadnik jednog naroda našao u dilemi ispred dvije međusobno isključive političke opcije. Svi Srbi u jednoj državi ili jedinstvena Bosna kao zajednica triju ravnopravnih naroda. Svakako ti se već u prvim danima ovoga rata opredijelio za onu drugu. Za nju si se bespoštedno borio i na kraju i život dao. Za tobom je ostala porodica, žena i dijete. Ostali smo ti mi, tvoji prijatelji i suborci, koji ti ovdje, pored tvoga pjesa, obećavaju, posvetit ćemo te, stvorit ćemo takvu pravnu državu u kojoj će tvoja porodica i svi narodi moći da žive u miru i slobodi. Za takvu Bosnu si se i sam borio i zato neka ti je vječna slava i hvala. Borci 103. Drvenske brigade. Paj! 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 Now! Zi! Ja! Ja!
Još do juče pjevali smo Ne daj se Bosno, a danas zajedno s tvojom porodicom stojimo pored tvog lijesa i ne znamo šta bi u ovom trenutku treba da se kaže, a da to svojim dijelima već nisi rekao. Bio si Anto, mili, najdraži i najiskreniji borac među nama, čvrsto vezan za porodicu, ali zaljubljen u našu Bosnu. Za nju si i život na kraju dao. Anto dragi, mili, živjet će ova Bosna kao što je živjela i 1300 godina. Prkosna, ponosna, poslije Karadžića i poslije Izetbegovića, poslije Bobana, poslije svih nas, za našu djecu, dok je takvi kao što si ti, dragi naš Anto. Dragi naš Anto, živjet će ova Bosna, jer je našim životima nećemo dati da umri, bez obzira koliko se kosilo sa prirodnim zakonima po kojima u životinskoj borbi za opstanak opstaju samo najsposobnije ličinke, a u ovoj našoj borbi umiruju i najhrabriji i najbolji kao što si ti bio. Naše porodice danas žive u svim zemljama svijeta kao prognanici, izbjeglice, a mi se hranjujemo po tuđim grobljima, tuđim sanducima i baš zato kao to prelijepo reče tvoja supruga Nataša, predivna majka tvog sina Aleksandra Jedinca. Hrančamo te ovdje pored Save da mirišeš svoju milu Bosnu, a mi borci 103. Dervenske brigade obećavamo ti, nećemo plakati, osvećemo te Anto sigurno, oslobodit ćemo Bosnu od varvara i stvoriti uslove za srećan život tvog maloljetnog sina Aleksandra. Mi tvoji saborci zahtijevat ćemo da ti se makar i posmrtno dodijeli najviša moguća državna odličja. Jer si od uvijek bio najbolji među nama i zato nek ti je vječna slava i hvala ti, dragi naš mili Anto. Vječna slava. Anto moj, došli tvoji drugovi, Anto. Hey!
nije bačen. Mnogi ne znaju se ni gdje su. Sine, moj mili, dođe tata opet s njima. Dođe tata opet s Fight!